Preduzeće Bimet sam osnovala 2011. godine i nakon istraživanja tržišta vidjela sam da na području Bosne ima dosta uvezenog meda i da nemamo domaćeg, a imamo veliki broj pčelara koji se bave proizvodnjom. Htjela sam da pomognem ruralnom stanovništvu da plasira i pravilno deklariše svoje proizvode. I danas, evo, nakon 9 godina poslovanja, mi imamo do oko 150 kooperanata od kojih otkupljamo med, sve ostale pčelinje proizvode, pekmez od jabuka i sirće od jabuka. Med otkupljamo direktno od pčelara, dovlačimo u firmu, dekristalizujemo, pakujemo i dodajemo vrijednost kroz pravilno deklarisanje i brendiranje. Također imamo i liniju proizvoda med sa dodacima ishrane, dakle med sa ostalim sastojcima kao što su kurkuma, cimet, džumbir, polen, čurekot, matična mlić. Plasiramo na područje Bosne i Hercegovine. Naš najveći kupac je Bingo domaći lanac marketa. Također imamo i ostale kupce markete, hotele, restorane, biljne apoteke. Ukupna količina godišnje koliko mi prodamo je preko 50 tona. Sa pčelarima imamo jako dobru saradnju. Čak i u doba pandemije smo imali odlične odnose sa isporukama i nabavkama. Ono što smo primijetili da im je potrebna dodatna edukacija u pčelarstvu. Projekat Sweden USA Farm 2 nam je kroz cijeli projekat podržao nas za razvoj priručnika za pčelare koji je obuhvatio dobru pčelarsku praksu. Također projekat je uhvatio nabavku opreme za povećanje proizvodnih kapaciteta. Uspjeli smo povećati broj kooperanata i razviti novi proizvod, melat med sa eteričnim uljima koji je odmah uzeo tržišno učešće. Bimed je preduzeće koje trenutno zapošljava 5 zaposlenika. Imamo saradnju sa velikim brojem kooperanata. Na samom početku je bilo veoma teško jer je bilo teško izgraditi povjerenje sa ljudima, steći nove kupce. Trebalo nam je nekoliko godina da izgradimo brend i da naši proizvodi uzmu učešće na tržištu. Kao žena nisam imala neke određene prepreke, negdje mi je bilo lakše i negdje teže. Bila sam mlada, neiskusna, ali evo, bitan je taj mladalački entuzijazam koji mi je pomogao. Tako da bi podržala sve mlade ljude i sve žene da sve ideje koje imaju da probaju implementirati, a mislim da uz dobru energiju i volju da se može uspjeti.